što je bežični elektrokardiogram bežični elektrokardiogram elektrokardiogram ili elektrokardiogram je očitavanje električnih signala u srcu uzetim elektrodama koje bežično prenose signale na baznu jedinicu kao što je računalo elektrokardiografija je vrijedan alat za dijagnosticiranje i praćenje pacijenata bežični sustavi osiguravaju više funkcionalnosti i udobnosti za pacijente Kod tradicionalne opreme pacijent mora nositi vodove pričvršćene na elektrode, a stvari poputa pokreta mogu prekinuti test i ometati očitavanja. U bežičnom elektrokardiogramu, tehničar postavlja elektrode prekrivene vodljivim gelom na pacijentova prsa. Smjesta je važan jer se moraju optimalno postaviti za minimalne smetnje. Bežične jedinice na poleđini elektrode će prenijeti podatke na baznu jedinicu. Za ambulantno praćenje, pacijent može nositi ili nositi baznu jedinicu bez brige o upravljanju tragovima. U bolničkim uvjetima, elektrode mogu izravno komunicirati s računalom ili telemetrijskom stanicom. Bežični elektrokardiogram može biti koristan za dobivanje osnovnih podataka o pacijentu sa sumnjom na problem srca, za praćenje pacijenta u bolnici ili za praćenje srčanog ritma tijekom operacije. Snaga signala varira ovisno o jedinici, a mnogi sustavi dolaze sa softverom za čišćenje signala i prikazom jasnog lakočitljivog elektrokardiogramskog praćenja, vizualnog prikaza električnih ritmova u srcima. U bolničkom okruženju gdje pacijenti mogu biti spojeni na zaplet vode i opreme, smanjenje broja žica oko kreveta može učiniti pacijente ugodnijim i lakšim za njegu. Postoje i potencijalne aplikacije za bežični elektrokardiogram u kućnom okruženju za ambulantna istraživanja pacijenata s povremenim srčanim bolestima, uređaj se može nositi određeno vrijeme kako bi se generirali podaci koje kardiolog može pregledati. Osoblje hitnih službi može koristiti bežične uređaje kako bi brzo prikupilo podatke o pacijentima i poslalo ih u prihvatnu bolnicu, ili ih moglo prenijeti s njima kako bi ih predalo liječniku koji prima pacijenta u bolnicu. Troškovi bežičnih sustava elektrokardiograma variraju ovisno o značajkama i proizvođaču. Bolnice i praktičari koji razmatraju takve sustave možda žele dobiti tehničke specifikacije za usporedbu. Neke tvrtke imaju uzorak modela koji će omogućiti ljudima da testirati da vidi da li sustav zadovoljava njihove potrebe i može ponuditi popuste za kupnju više jedinica. Tehnologija bežične elektrokardiograma također je dostupna za veterinarsku uporabu.